Pozdravljam sve koji budu gledali ovaj video. Druga i ujedno posljednja noć ovog festivala, ovog takmičarskog dijela 7. internacionalnog. Vi gledate Krokija? Pretplata na kanal je besplatna kao komentari i lajkovi. U ovom petom dijelu gledat ćete KUD tekstilac iz Bijelog polja. Ako želite da vas snimamo ili vaš objekat, javite se na mail ili nam pišite u privatnom podcastu. Žalim se, kad bude festival, da bude festival, da pozdrav. Ovo su predstavnici kulturno-umjetničkog društva. Tekstilac. Dobro, odakle iz? Iz Bijelog polja. Bijelog polja. Da. Jučer ste bili ovdje, tako u Sarajevu? Jesmo. Danas nastavlja takmičenje. Isto, jučer smo igrali Crnu Goru, danas nastavljamo sa igrom Sandžak. Dobro. Ovdje smo druga godina za redom, nastupamo na istom festivalu. Kako imate članova? Pa ovdje nas je oko 25 članova. Dobro. Znači došli smo da se predstavimo sa dvije koreografije. To. A u globalu naše društvo čini oko, to jest naš ansambl, prvi ansambl čini oko 50 članova, ali je samo izabrano 25 za dvije koreografije. A recimo koje sekcije imate? Znači imamo tih 4-5 ansambla. Sad mi smo pripadnici prvog ansambla, imamo taj dječji ansambl koji putuje samo u okviru naše države, Crne Gore. Ovi ostali su niže grupe, kategorije i to. Eto, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste učestvovali i osvojite makar jedno od ta tri prva hvala mjesta koja su bitna i ponovno nam dođite opet. Prijatno. Hvala, prijatno. Nakon domaćina gosti, i to susjedi, na scenu nas dolaze članovi kulturno-umjetničkog društva Tekstilac iz Bijelog polja. Škujević, stručni rukovodilac ansambla, Emir Mencović. Jedan aplauz za naše goste iz Crne Gore. Oh,
Preplata na ovaj kanal Kroki D je besplatna kao komentari i lajkovi.